A istodobno na saborskom dnevnom redu stoji i čeka, valjda postblagdansko vrijeme, jedno izvješće koje o hrvatskoj politici i političarima govori mnogo više od njih samih. Riječ je o nalazu državne revizije o poslovanju parlamentarnih stranaka i neovisnih zastupnika u prošloj godini. U njemu je HDZ predvodnik političke elite nečistih računica. A s obzirom na to da je glavni državni revizor upravo iz redova te stranke, teško da ovaj put kao opravdanje može poslužiti insinuacija na revizorovu političku obojenost. Pod božićno drvce HDZ je dobio uvjetno mišljenje državne revizije. Zamjera mu nedovoljno učinkovit sustav unutarnje kontrole i pogreške u evidentiranju zbog kojih su izvori vlasništva umanjeni za gotovo 700.000 kuna. Na naš upit od HDZ-a smo dobili 2 rečenice. Riječ je o nalazu državne revizije koja nije utvrdila prekršaj ili protuzakonitosti, već sitnije nepravilnosti. HDZ se očitovao na taj nalaz i uputio primjedbe na tvrdnje s kojima se ne slaže. Revizija je utvrdila da pojedine HDZ-ove organizacijske jedinice nisu navele sve rashode i obveze prema središnjici, a sa sličnim se problemom suočio i koalicijski partner vlade, Hrvatska stranka umirovljenika. Naši ljudi su se pomalo bili naučili, poput ljudi u udrugama, da imaju svaki svoj račun i neku sitni novčić gore. Međutim, to nama radi strašne probleme. Uvjetno mišljenje dobio i HSS, kojemu se baš kao i HDZ-u zamjera i što se koriste pojedinim prostorima za koje ne plaćaju naknadu, što je od ožujka protivno zakonu o financiranju političkih aktivnosti. Imamo preko 30 poslovnih prostora i u nekoliko slučajeva gdje koristimo zajedničke prostorije došlo je do određenih nepravilnosti. Revizija je našla nepravilnosti i u radu Bošnjačke demokratske stranke Hrvatske, a packu je dobio i nezavisni zastupnik Veljko Kajtazi. Za dio njegovih rashoda od 136.000 kuna ne može se naime utvrditi tko je zašto bio ugošćen. Neslužbeno doznajemo da je Kajtazi kontaktirao s revizorima, kojima će se obratiti do utorka kada za to prozvanim strankama istječe rok. U studiju Dnevnika 3 pozdravljam predsjednicu Transparency Internationala Hrvatska. Dobrodošli, gospođo Budimir. Dobro večer. HDZ, HSU, HSS, Bošnjačka demokratska stranka i neovisni Kajtazi. Njih proziva državna revizija. Što vi iz njezinog nalaza iščitavate? Koju poruku? Pa gledajte, nalaz državne revizije je vrlo kompleksan i to je jedno veliko izvješće koje se ne može ukratko ispričati. Jasne. Ali ono što se može ispričati to je da financiranje političkih stranaka i političkih aktera koji se nalaze u ovoga je potrebno dodatno bolje ozakoniti. Jer, imate li prijedlog? Kako? Ima tu dosta prijedloga. Jednostavno, ono od čega bi trebalo krenuti možda to je da ista pravila trebaju biti unaprijed poznata i da trebaju vrijediti i za male i za velike stranke, i za pojedince, i za sve stranke, i za vladajuće i za oporbu. A vi mislite da bi oni sami rezali granu na kojoj sjede? Pa, znate, zbog transparentnosti financiranja sustava i općenito zbog konsolidacije demokracije u Hrvatskoj bilo bi potrebno da političari postanu uzor i nama građanima, pogotovo u situaciji kada se troši javni novac. I to vi tako, Transparency, o netransparentnosti njihovoj govorite već godinama, a nalazi državne revizije stalno su isti. Ima li tu krivice i u nama biračima? Koga mi to biramo? A gledajte, građani biraju onoga ko se kandidira. Znači, potrebno je jako mnogo raditi na cijeloj demokratizaciji našeg sustava i potrebno je možda demokratizirati i osuvremeniti političke stranke, da stvarno budu odgovorne, jer mi biramo kandidate koje nam stranke daju, a na političkim strankama, koji ulaze kao akteri na političku utakmicu, da probaju u svojim kanalima regrutirati one kadrove koji zaista mogu obnašati javne dužnosti. Bi li u nekoj zapadnoeuropskoj članici Unije zastupnik mogao ostati zastupnik, a stranka i dalje funkcionirati u političkom životu da joj se otkriju nepravilnosti u financijama? A gledajte, primjera u Europi je jako mnogo gdje su za mnogo manje kazne, znači za, za avionsku kartu ili za nekoliko tisuća ili vrlo mali iznos na kartici se jednostavno mora sići sa funkcije. Znači,
to je pitanje političke odgovornosti i svjesnosti ljudi koji su javne osobe, da zaista budu primjer nama građanima, da se tako jednostavno ne ponaša. Nadam se da su naše stranke barem nešto naučile i nekakvu sankciju dobile ovim javnom prozivkom. Hvala vam što ste bili gošća Dnevnika 3. Hvala i vama.